na hrvatskog boksača u Beogradu i to je, ako se ne varam, već drugi napad na Hrvate u Srbiji. Naravno, jednako kao što je to bilo i prije nešto više od jedan dana, ali točno prije jedan dana, dakle, bio je napad na četvero hrvatske državljana u Pančevu. I tom prilikom su odleđena i dva srpska državljana koje su im priskočila u pomoć. Mi smo tada poslali prosvjednu notu, zatražili javnu osudu srbijanskih dužnosnika, a odlazak na međunarodni sajam u Mostaru, gdje je Hrvatska bila zemlja partner 16. travnja, iskoristili smo kako bi, znači premijer Andrej Plenković i ja, kako bismo predsjedniku države Srbije, Aleksandru Vučiću, prenijeli informaciju, on je bio upoznat s time, i tražili smo njegovu javnu osudu, što je on tu učinio. Budući da se u Pančevu očito da je napad bio nacionalno motiviran. I u ovom slučaju smo izrazili osudu preko našeg veleposlanika, on ima jasne instrukcije. Isto tako jednako očekujemo i javnu osudu srbijanskih dužnosnika. Mi želimo da se ne samo naši športaši, nego i svi oni koji putuju u Srbiju, da se osjećaju sigurno, a mislim da je u interesu to i političkih dužnosnika Srbije. Jer i jednoj i drugoj državi je u interesu da se njihovi građani da slobodno putuju, da se osjećaju sigurno. Nije dobro ako hrvatski državljani koji putuju u Srbiju, ako osjećaju nelagodu i ako moraju tražiti posebnu zaštitu, jer ovdje se radi o športašima koji organizirano putuju, nisu oni išli tamo kao turisti, ali bilo bi još gore ako bi kao turisti se osjećali nesigurno. Mislim da to nije imate vezu u Srbije i očekujemo od srbijanskih dužnosnika osobu ovog čina i naravno da se napadači da se privedu i odgovarajuće sankcioniraju.